Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledajmo iznose za koje večeras igramo. U ovom 50. kolu igramo za jackpot u iznosu od 3 642 773 kune i 40 lipa. A u igri Joker jackpot iznosi 500 000 kuna. Igrajte Joker jer dobici su 2,5 puta veći. Pogledajmo večerašnje brojeve. 6, 8, 0, 8, 9, 3. Dobitna kombinacija u igri Joker je 6, 8, 0, 8, 9, 3. Zaigraj sve ili ništa. Novu lutrijsku igru. Pogodio sve brojeve ili niti jedan. Dobitnik si jackpota od 600 000 kuna. Više na lutrija.hr. Evo nam i prvog broja. 27. 18. 43. 28. 38. 12. I dopunski broj je broj 45. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 12, 18, 27, 28, 38, 43 i dopunski broj je broj 45. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Zabavi se uz srećku Maxi Biseri. Uz dvije bonus igre osvoji do 20 dobitaka i do 400 000 kuna. Lutrija, dodir sreće. Sve, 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 sve! Ništa, ništa, ništa. Imam sve! Ništa! To! Pogodio ili ne? Dobitno je. Igraj sve ili ništa svaki dan i osvoji jackpot od 600 000 kuna. Slijede dobici ovo kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Šestica nije pogođena kao ni 5 plus 1, ali zato su tu ostali dobici. Čestitamo sretnim dobitnicima, pogledajmo što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 500 000 kuna, a šestica je 3 700 000 kuna. Zamisli, igraj, doživi, ostvari. Odigraj i ti Eurojackpot za 375 milijuna kuna. Sretno, do sljedećeg kola, lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u 50. kolu u emisiji Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 12, 18, 27, 28, 38, 43 i dopunski broj je broj 45. U
sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 500.000 kuna, a šestica je 3.700.000 kuna. Čestitamo sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!